Na koji iznos ciljate? 10.000 eura. Za to je potrebno osiguranje? Ja bi radije bez osiguranja. Ali maksimalno na 2 godine. Ja bi da traje duže. To je uvijek bolje. Koliko? Pa 5 godina. Predugo. U redu, a kamatna stopa? Ja volim kad je fiksna. Cijelo vrijeme. Cijelo vrijeme. Da, fiksna do kraja. Erste gotovinski krediti s fiksnom kamatom tijekom cijele otplate. A s kim vi bankarite?